sportpolnil.com на твом омиленом радио. Prvi Karlovački. Poštovani slušatelji, moj gost danas je trener stolnog tenisa kluba Kvestil iz Dugarese, Nikica Vukelja. Nikice, dobar dan, dobrodošao. Hvala, dobar dan. Nikice, evo, možemo reći da je ova sezona koja je iza nas možda jedna od najuspješnijih u povijesti kluba u posljednje vrijeme. Pa složio bi se sa vama, da. Dakle, nismo krenuli sa prevelikim očekivanjima u sezonu, no ako sada pogledamo, podvučemo crtu, zaista je iza nas jedna sjajna sezona. Dakle, klub je viceprvak države, osvojili smo drugo mjesto u ligi sa zaista mladom ekipom, dakle imali smo praktično dvije kadetke, jednu mlađu juniorku i jednu seniorku u ekipi. Dakle, nismo ovoga iskreno pucali na sami vrh, s obzirom da je neiskusna ekipa. Sofija koja je došla iz Ukrajine isto tako, bez ikakvog ozbiljnijeg seniorskog iskustva, mlađa juniorka i tako dalje. Lilu koja je kadetkinja još, dakle, zaista ovoga nije na početku, nije to ekipa od koje se mogu očekivati neki veći rezultat, tako da je drugo mjesto na kraju u ligi stvarno sjajan rezultat, treba biti jako zadovoljan sa time. A tu je i Europski kup, eto, ponovno polufinale, dakle to je četvrto polufinale nekog od europskih kupova našeg kluba. Podsjećam da smo 2001. 2002. bili u polufinalu Kupa europskih prvaka, 97. 98. polufinale Kupa Nancy Evans, koji se poslije pretvorio u Europski kup, to smo ponovno 2002. 2003. bili u polufinalu i eto, sada polufinale Europa Trophy Cupa. Stvarno mislim da je lijep rezultat uz više velikih pobjeda ovoga, tako da toj niski europskih uspjeha, eto, možemo dodati to još jedno polufinale Europskog kupa. Dobro, bilo je tu i naslova državnih prvaka, Lilu je kod kadetkinja, prvakinja države sa Zvonimirom, dakle, eto, imamo nakon 30 godina jedan naslov prvaka države iza muške. Zvonimir Kramarić je osvojio naslov prvaka države kod kadeta, dakle, kod kategorija mješovitih parova. Emi Wang je postala ponovno prvakinja SAD-a i na to smo ponosni i izuzetno drago nam je da imamo, dakle, jednu igračicu koja je seniorska prvakinja jedne države i to ne bilo koje, nego Sjedinjenih Američkih Država. A svakako smo ponosni i na naslov juniorske prvakinje države Sofije Šeredehe. Dakle, i za nju je to prvi naslov državne prvakinje. Eto, nakon godinu dana rada kod nas, mislim da možemo biti ponosni na to. Možemo reći da je napredovala, čim je osvojila naslov prvakinje države po prvi puta u životu. Za Emi Wang inače je to bio drugi naslov prvakinje SAD-a. Da, bili ste u ovoj sezoni, točnije u svibnju, bili ste i u Kanadi gdje su vas pozvali da sudjelujete na jednom međunarodnom turniru, što je isto priznanje. Svakako, evo, to je početak ili možda točnije nastavak suradnje sa Kanadskim savezom. Mi smo surađivali pred nekakvih 15 godina sa Kanadskim savezom. Zhang Mo, njihova najbolja igračica posljednjih desetljeća, je također jednu sezonu bila kod nas, bila članica našeg kluba. Sada je ta suradnja, prije svega zahvaljujući Dejanu Papiću, direktoru njihovih reprezentacija, obnovljena. Gostovali smo na jednom vrlo interesantnom turniru koji je okupio, pa ja bih rekao, velik broj ponajboljih igrača i igračica Sjeverne Amerike, dakle SAD, Kanada. I tu je bilo također više zapaženih rezultata. Lilu je bila prva kod kadetkinja, Zvonimir je bio treći kod kadeta, Han je bila druga u apsolutnoj kategoriji, dakle miješano muški ženski, nešto što nije baš tipično za Europu. Dakle, takvi turniri se rijetko igraju u Europi, u Americi je to dosta često. Dakle, bili smo uspješni na turniru, ali ono što je još bitnije, uspostavljena je ta suradnja ponovno, koja se, eto, nastavlja već 18. ovog mjeseca, kada praktično svi najbolji mladi igrači, njih 18 iz Kanade, dolaze kod nas na trening. S obzirom da nismo mogli, da ih ne možemo sve smjestiti u našu dvoranu, dakle, mi imamo 6 stolova za 18 igrača, to previše, uključujući i naše igrače, dogovorili smo da dio grupe taj period trenira u Puli. Dakle, u svakom slučaju, mislim da će to biti jedna korisna suradnja, ne samo za naš klub, nego za kompletan hrvatski stolni tenis. Jasno.
Da, Emi Vang je potpisala, ostala je članica kluba, sada je samo pitanje koliko će je klub moći koristiti. Pa da, slažemo se, da, velika stvar je da je Emi ostala kod nas, činjenica da ona imala puno ponuda iz najboljih svjetskih liga, dakle ona je jedna od najboljih, najatraktivnijih mladih europskih igračica, velika je stvar da je produžila ugovor sa našim klubom. Drago nam je zbog toga, nadamo se da će u ovoj sezoni moći igrati nešto više nego u prošloj sezoni. Treba reći da je ona studentica na UCLA, jednom od najboljih svjetskih univerziteta, i da sigurno ima dosta obaveza tamo. No, kao što je sama rekla, sad dolazi druga godina univerziteta koja će biti lakša od prve i vjerujemo da će moći više nastupati za klub. Da, evo, ljeto je, radi se, pripreme su, kakav je plan do početka sezone? Pa eto, počeli smo sa, praktično smo počeli sa 1.8. dolaskom mladih igrača iz SAD-a, dakle i to je nekakav nastavak suradnje sa američkim mladim igračima, no službeni početak sezone je 6.8., sada već možemo reći tradicionalno odlazimo na Kranjsku Goru gdje ćemo odraditi bazični dio fizičke pripreme. Nakon toga dolazi, kao što sam rekao, reprezentacija Kanade, pa ponovno tradicionalni već nastup na Kupu Krasa u Italiji, u Trstu. Ovog puta i kompletna reprezentacija Kanade putuje sa nama, oni će sa dvije ekipe nastupiti na tom turniru. I nakon toga dolaze ti VTT turniri za mlade i dakle Lilu će nastupiti za njima, ali treba reći da je u našem klubu pristupila jedna od najboljih mladih hrvatskih igračica, Elena Vukovac iz Osječkog vodovoda, vrlo talentirana, vrlo perspektivna mlada igračica, kao i Lilu, dakle 2009. godište, dakle možemo reći da sada uz ostale naše mlade igračice kao što su Dina Zoretić i Sara Milčić, dakle sad polako stvaramo i tu jednu ekipu mlađu kadetsku koja naravno u perspektivi očekujemo da će biti dobra juniorska pa u budućnosti dobra seniorska ekipa uz Sofiju naravno koja također ostaje, bitno je reći da i Sofija ostaje. S obzirom da je Sofija napredovala, naravno da je imala ponuda, ali eto odlučila da ostaje kod nas u klubu, tako da vjerujem da može napredovati u sljedećoj sezoni i dalje pomoći i našem klubu i ukrajinskoj reprezentaciji. Da, treba reći da je u ovo vrijeme koliko je Sofija Šaredeha u Dugoresi da je strašno napredovala, da je to vidljivo iz dana u dan. Pa može se reći, da, može se reći. Dakle, ona je došla kod nas praktično kao zadnju godinu kadetkinja, dakle bez ozbiljnijeg i juniorskog, a da ne govorimo o ozbiljnijem seniorskom iskustvu. Odlično je odigrala ligu, zaista je odlično odigrala ligu i pomogla je u nekoliko bitnih susreta. Ali ono što je još bitnije, vrlo pozitivna djevojka, zadovoljna životom kod nas, uspjeli smo je vratiti u život, da tako kažem. Naravno da kad je došla kod nas da nije bilo lako, ona je iz okupiranog dijela Ukrajine i sigurno se njoj i familiji, cijeloj obitelji život duboko promijenio sa svim tim događanjima i sigurno nije bilo lako nekako je vratiti u koliko toliko normalan život. Mislim da je baš taj stolni tenis trening da su joj pomogli da pronađe novu motivaciju, da pronađe neke nove ciljeve. Tako da eto, vjerujem da može napredovati i dalje. Koliko je vas kao trenera iznenadilo da ste napravili sjajnu sezonu s jednom veterankom, jednom mlađom juniorkom, jednom kadetkinjom? Bilo je i vremena kad je bio sastav jači, evo sad je to, evo, ja bih rekao, kulminiralo da je takav sastav napravio takav uspjeh. Pa da, u pravu ste, godinu prije smo imali dosta jaču ekipu sa Leom Rakovac, još pa smo bili treći u ligi, dakle imali smo dvije jake seniorke, ovoga, pa dakle nekada tu malo i sreće potrebno i bitna je ta atmosfera u ekipi. Evo imali smo zbilja dobru atmosferu u ekipi, tako da ja bih rekao da je prije svega to ovoga, da je taj uspjeh rezultat toga. Bez prevelikih očekivanja, bez pritiska, išli smo iz meča u meč i eto, na kraju se pokazalo da smo u samom vrhu ovoga što nisam očekivao, evo, realno. Poštovani slušatelji, moj gost danas je
trener stolnog tenisa kluba Akvestil Nikica Vukilja. Nikice, kakva je situacija pred novu sezonu? Da li se puno toga promijenilo u ženskom stolnom tenisu u Hrvatskoj? Da li će biti isti protivnici? Da li će se neko jako pojačao? Kakva je situacija? Ono što je novo, dakle, pojavila se jedna nova ekipa, mislim da u Samoboru, koja je vrlo ambiciozno krenula, no u prvoj ligi, dakle ne u super ligi, nego u prvoj ligi, Ivana Tubikanec i Petra Petek su potpisali za njih. Ja mislim da je to vrlo pozitivno, trebaju nam takve priče, dakle daj Bože samo da nije priča za jednu godinu, svima u interesu da neki novi ljudi ulože u stolni tenis, tako da recimo da je to jedna priča koja će možda trenutno oslabiti super ligu, jer dvije ponajbolje igračice lige odlaze u prvu ligu, dakle u nižu ligu, ali dugoročno bi to moglo biti dobro. Kao što sam rekao, mislim da je to svima u interesu, daj Bože da što više takvih priča imamo. Ida Jazbec se iz Austrije vratila u Hrvatsku ligu, TIS, dakle to će opet na neki način malo pojačati ligu. Ono što očekujemo, potez koji očekujemo od Saveza, ne znam iz kojeg razloga se nije dogodio, je taj da se dopusti igračicama da nastupaju u dvije lige, kao što dobar dio država u Europi dopušta, to bi, ja mislim, još dodatno pojačalo ligu. Navodno od sljedeće sezone one će to krenuti, eto to bi bio jedan pametan potez koji bi digo kvalitetu naše lige, a osim toga bi našim mladim igračicama, općenito našim igračicama omogućio da nastupaju u drugim ligama, što bi ne samo financijski bilo dobro, nego novo iskustvo bi bilo za njih, tako da eto, na primjer, Srbija dopušta nastupanje u tri lige, čak većina njihovih igračica čak u tri lige igra. Španjolska je tu vrlo, vrlo liberalna, Portugal, Švedska, dakle to su države koje dopuštaju, Mađarska, Rumunjska, zašto ne uspostaviti taj vid suradnje? Kad igračice mogu, neka igraju. Tako je, zašto ne? Financijski mogu bolje proći ako mogu na više mjesta nešto zaraditi, a drugo, kažem, to je i dobro iskustvo, pogotovo za mlade igračice. Nekakva prognoza, teško je prognozirati, evo, iznenadili smo ugodno u prošloj sezoni, da li je tako moguće nešto i u ovoj? Puno toga ovisi koliko će Emi Vang igrati utakmice. Pa da, slažem se, da. Dakle, tradicionalno je da je, mi po defaultu svaku sezonu ulazimo s nekakvim dobrim očekivanjima, nadamo se dobrom rezultatu, tako i sada. Da, imamo jaku ekipu na papiru, dakle, ostaju nam sve igračice od prošle sezone, za jednu godinu starije i iskusnije. Za ove mlade je to plus, za Ha nije, ali dakle Jemi je tu, mala Elena Vukovac koja je došla iz Osijeka, od koje očekujemo ozbiljan napredak u ovoj sezoni, ove ostale naše mlade igračice i igrači, Zvonimir je tu, dakle Zvonimir ulazi u prvu juniorsku sezonu, dakle nije tajna da je naš cilj u perspektivi i muška ekipa, dobra muška ekipa. Eto, probat ćemo i na tome raditi, dakle da Zvonimiru priključimo još nekoga, imamo par dobrih klinaca iza. Tako da vjerujem, to je jedan od ciljeva u narednim godinama, dakle formiranje i dobre muške ekipe. Dakle, i dalje će se raditi i sa muškima i sa ženskima? Pa da, mi radimo standardno i sa muškima i sa ženskima. Jednostavno je bila takva situacija da su cure imale bolje rezultate. Ja bih rekao, čista slučajnost. Eto, sad se Zvonimir tu pojavio, imamo muškog reprezentativca nakon dugo vremena, imamo medalju i to zlatnu sa državnog prvenstva za jednog muškarca, bih rekao, pa sigurno više od 30 godina nismo imali prvaka države u bilo kojoj kategoriji muškog, još ženskih smo imali, hvala Bogu, puno. Tako da, eto, to je uvijek jedna baza oko koje se može graditi ekipa. Je li pala odluka u kojoj će europskom natjecanju klub nastupiti? Pa naša ideja je da nastupimo u Europa Trophy Cupu. Dakle, zaista je jak, dakle, to mislim da bi bilo pogrešno reći da je to po snazi treći europski kup. Nije. Dakle, on je po snazi, dakle, Champions League najjači, nije sporno, ali Europa Cup i Europa Trophy Cup su po snazi tu negdje. Dakle, nema velike razlike. Ako vi znate da je francuska ekipa koja je osvojila Europa Trophy Cup u ovoj sezoni viceprvak Francuske, to vam dovoljno govori. Nastupili su kao što i sami znate, bili ste na turniru u Mirandeli u Portugalu, dakle ekipa koja je prvak Portugala,
koje smo mi izbacili. Ekipa koja je prvak Grčke, mi smo ih izbacili, bili smo bolji, pobjedili smo ih na prvom krugu u Bratislavi. Dakle, u Europa Trophy Cupu igra dosta jakih ekipa, no ko igra taj kup, isto kao i mi, dakle, ekipe kojima format odgovara. Format nam odgovara, dakle, odgovara nam da nema previše turnira, jer to su ipak financijski izdaci. Dakle, nastupanje u Champions Ligu ili Europa Kupu iziskuje puno, dakle, puno putovanja, samim time je dosta skupo. U perspektivi, zašto ne razmišljati i o tome, ali za tako nešto bi trebala veća potpora i sponzora i lokalne samouprave. Ali ovaj Europa Trophy Cup koji se praktično svodi na nekoliko turnira godišnje, nije financijski toliko naporan, da tako kažem, i mislim da to možemo ovoga odraditi. Da, pogotovo ako su ti turniri negdje bliže, jel onda? Tako je, kao što je bila Bratislava, dakle, to smo mogli odraditi kombijem. Eto, ni Portugal nije bio preskup, hvala Bogu, sada ima dosta tih niskotarifnih kompanija koje lete u veći dio Europe, tako da to su realno sada dosta manji troškovi nego pred 10 ili 15 godina, kada je jedno putovanje u Rusiju, na primjer Irkutsk, koji smo imali, iziskivalo praktično kompletan naš godišnji budžet. Dakle, sad se nešto tako teško može dogoditi da to budu ekstremno veliki troškovi. Tako da mislim da nema prevelikog rizika od mislim, u financijskom smislu od nastupa. Dobro, evo, ono što je sad tu blizu, to je taj tradicionalni kup Kras, gdje imate jako dobre odnose, gdje s užitkom mijete igrati. Da, evo, mislim da je to sad 26. godina za redom da nastupamo na kupu Krasa. Mislim da smo mi u tih zadnjih 20. godina najuspješnija ekipa tamo, mislim da smo 12 puta osvojili naslov prvaka. Ove godine mislim da ćemo ići svjesno ciljano sa ovom mlađom ekipom, dati priliku mlađim igračicama, dakle, ne idemo na bez Han ćemo, mislim, igrati, dakle, ne idemo primarno sa ciljem da osvojimo kup, nego ove naše kadetkinje juniorke će igrati tamo, dakle, da ćemo više njima šansu, i Eleni, i Lilu, i Sofiji, i Anji. Dakle, dobro, treba napomenuti da još jedna ukrajinska mlada igračica je došla u naš klub, kod nas će trenirati, živjeti, u Dugoj Resi će ići u školu. Opet govorimo o toj dobroj suradnji sa srednjom školom Duga Resa, no nastupati će za Dugo Selo u prvoj ligi, s obzirom da nama realno ne treba. Ali eto, imamo još jednu ukrajinsku igračicu koja će biti kod nas na treningu i vjerujem da će napredovati. Želimo da i ona nastupi na kupu Krasa, tako da velim, idemo svjesno sa mlađom ekipom. Dakle, ne idemo primarno na rezultat, nego više sa ciljem sa prikupljanje iskustva za mlade igračice. Da, ali bitno je to dugogodišnje prijateljstvo s tim ljudima. Apsolutno, to je posebna priča. Evo, nadam se da će biti možda prilike da jednom neko ili knjigu napiše o tome ili snimi neku dobru reportažu o tih 20 i nešto godina suradnje sa Zgonikom iz Krasa. Znači, moram ići tamo. Evo, to je službeni poziv. Nikice, hvala puno na informacijama, hvala puno na svemu ovome što si nas upoznao sa situacijom u klubu. Hvala na dolasku. Poštovani slušatelji, moj gost danas je bio Nikica Vukelja. Hvala i vama.